Djeca s Rakovca i okolnih karlovačkih kvartova, ali i njihovi roditelji te bake i djedovi već od rujna bi mogli uživati na novom igralištu. Na mjestu postojećeg u Smičiklasovoj, koje je staro više od 50 godina, bit će antistres podloga, 9 novih sprava, nova stabla i živica. Rezultat je to suradnje grada Karlovca i Turske razvojne agencije TIKE, koja je za igralište donirala više od 600.000 kuna. Igralište je mjesto okupljanja brojne djece iz ovog dijela grada koji će se veseliti novim modernim spravama i svemu čime će novo biti opremljeno. Znači kružne organizacije, 9 novih sprava sa 3 šljunčane pristupne stazice, 12 novih klupa, 8 koševa za otpatke. Također hortikulturno će biti oplemenjeno sa 7 novih stabala vrste javora, lipe i katalpe, kao i otprilike 90 metara zelene živice koja će ujedno biti jedna onako barijera, vizualna malo, ipak da se djeca osjećaju ugodno u svom okruženju. Zadovoljstvo mi je naglasiti naravno da je buduće igralište sa svojim antistres podlogom u potpuno zadovoljava sve uvjete sigurnosti i kvalitete za igru naše djece. U gradu Karlovcu posebno se vesele ovoj suradnji s TIKE-om jer je kratko poznanstvo od oko 5 mjeseci već urodilo plodom kroz ovu donaciju. Zadovoljstvo je tim veće jer grad i inače ulaže u dječja igrališta. Vidimo koliko je grad Karlovac zadnjih godina uložio sredstava u obnovu i uređenje, ja ću reći, modernih igrališta za djecu, ali znamo da su ta igrališta i okupljanja naših starijih roditelja i baka, tako da vjerujem da će ovo igralište u stvari imati tu jednu dodanu vrijednost. Vrijednost ove donacije je preko 600.000 kuna, tako da i to govori o vrijednosti samog projekta. Još jednom zahvala TIKE. Ja sam uvjeren da je ovo početak jedne plodonosne suradnje ne samo na ovakvim projektima, nego i u područjima, pa mogu govoriti i o gospodarstvu i o nekim drugim sektorima, da će grad Karlovac i tu pokazati se kao poželjan partner Turskoj razvojnoj agenciji. TIKE, Turska agencija za suradnju i koordinaciju, osnovana je 1992. godine i djeluje pod uredom premijera Republike Turske. Djeluje na globalnoj razini u 58 ureda u 60 zemalja svijeta. Ured u Hrvatskoj osnovan je prije 2 godine, a od tada su ostvarili mnogo lijepih projekata. Burada göreve başladığımız günden beri 2017 sonuna kadar 27 projeyi sonuna erdirdik. U 2 godine postojanja ureda TIKE u Hrvatskoj ponosni smo što smo uspjeli implementirati 28 projekata. Što se tiče ove godine, ovo je naš 8. projekt. Inače, jako smo sretni da je došlo do ovog projekta koji je zapravo započeo na inicijativu gospodina gradonačelnika Mandića i ovo je tek početak jedne lijepe suradnje koju ćemo i dalje nastaviti s gradom Karlovcem. Inače, drago nam je da je došlo baš do ovog projekta ovdje u Smičiklasovoj koji će pružiti jedno lijepo lice ovom dijelu grada, te će isto tako imati višestruku korist za sve stanovnike, ne samo za djecu. Budući da je moto naše agencije sve za osmijeh, drago mi je da ćemo moći taj osmijeh vidjeti na licima djece, ali i njihovih roditelja. U planu je da igralište bude gotovo u rujnu ove godine, pa će najmlađi i svi oni koji vole odmarati uz njih, pazeći ih, vrlo brzo uživati u onome što će nastati. Gradonačelnik Mandić vjeruje kako će ovo mjesto svim generacijama s Rakovca postati novi trg i mjesto okupljanja.